Teatar Naranča uključio se u humanitarnu akciju za Valenta od srca, te poziva sve male i velike ljubitelje kazališta da dođu u nedjelju 14. travnja u 18 sati u Dječji kreativni centar na predstavu Zubić Vila. Valent Hrvatin, mladi umjetnik i humanitarac koji je krajem siječnja ove godine pretrpio infarkt prednje spinalne arterije i posljedično ostao gotovo potpuno oduzet od vrata prema dolje. Humanitarna akcija je namijenjena rehabilitaciji u jednoj privatnoj poliklinici u Zagrebu, koja je najbolje mjesto za rehabilitaciju nekakvih, da kažemo, stanja i bolesti koje se dogodilo našem Valentu Hrvatinu. Valent Hrvatin je član udruge Cerebralne paralize samog osnutka i on je nekako, ja bih rekla, dobri duh naše udruge, jer je uvijek prisutan u našim prostorima, uključuje se u sve aktivnosti. On je onako u duši jedan panker, jedan pravi umjetnik i humanitarac, tako da ga vole zapravo svi koji ga upoznaju. Valent je veliki i dugogodišnji prijatelj Teatra Naranča, što ih je dodatno motiviralo da se uključe u humanitarnu akciju za njegovo liječenje. A kako drugačije nego predstavom. Pozivamo sve vaše gledatelje da dođu u nedjelju 14. travnja u 18 sati na predstavu Zubić Vila. A do ulaznica mogu doći tako ne na našoj web stranici kao inače, nego ih molimo da rezervaciju čine putem e-maila teatar.naranca@gmail.com kako bi se rezervirali ulaznice, osigurali mjesto. I ono što smo rekli, minimalna donacija, to je cijena ulaznice, je 4 eura, košta je naša standardna cijena ulaznice. Ako neko želi dati više, svakako može, bit će dobrodošlo. Sav prihod koji prikupimo da ćemo na račun udruge, to jest na račun koje je udruga stvorila isključivo za ovu humanitarnu akciju. Zubić Vila namijenjena je najmlađima, odnosno onima koji su izgubili prvi zub i počinju brinuti o higijeni svojih zuba. Imamo jednu šarmantnu Zubić Vilu, ovog puta neće dobiti Erin Šime Rabar nego Michael Mikolić, tako da jedna novina koja naši gledatelji do sad nisu vidjeli, imat će priliku vidjeti Michaelovu premijeru u nedjelju. Vlatka Rubil koja igra tu djevojčicu koja brine o svojim zubićima, režiju potpisuje Erin Šime Rabar, tekst Aleksandra Dimitrijević, kostime Valentina Ferlin Živić, vizual za predstavu je radila Alessia Vodopija, tako da evo pola sata zabave za odrasle i djecu. Prva tura liječenja za Valenta Hrvatina traje 12 tjedana i košta 35.000 eura, pa zato u sklopu humanitarne akcije koja traje 3 mjeseca, udruga Cerebralne paralize organizira puno događaja. Mogu još sada najaviti da će tijekom travnja sigurno još biti, u 19.4. će u Medulinu biti u 3MC-u Medulin Art, će imati jednu humanitarnu aukciju slika i nakita koje su napravili članovi Medulin Arta. 26. travnja u 20 sati u Domu sportova u okviru akcije za Valenta od srca bit će održan humanitarni koncert na kojem će lokalni izvođači darovati svoje nastupe.